Nova dimenzija za već postojeću saradnju bio je povod današnjeg sastanka. Italijani su, tvrdi resorni ministar, prepoznali dobru šansu za ulaganje u Republiku Srpsku ili razvijanje partnerskih odnosa sa već postojećim kompanijama ovdje. Oni su na drugom mjestu od svih spoljno-trgovinskih partnera koje imamo, a nemamo ih mnogo. Pokrivenost uvoza izvozom je 88%. Republika Srpska jeste otvorena za ulaganja, ali pretirano zainteresovanih baš i nema. Trenutno radimo na donošenju nekoliko novih zakonskih rješenja kojima ćemo omogućiti da se investitori u Republiku Srpsku još brže opredijele i sa još većim stepenom sigurnosti dođu ovdje i zasnuju svoje aktivnosti ili ih razviju u saradnji sa lokalnim partnerima. Uvjeren sam da će nakon ovoga biti mnoštvo dobrih poslova koji će poboljšati ekonomski ambijent ovdje u Republici Srpskoj, poboljšati i obezbediti veće stope rasta i razvoja naše ekonomije. Među 20 kompanija čiji su predstavnici danas bili u Banja Luci, boravio i predsjednik jedne kompanije iz Trsta, koja proizvodi motore iz oblasti brodogradnje. Da bar imamo more, pa bi možda i bilo neke koristi. U svakom slučaju, Italijani su zahvalni na prijemu i sastanku, za koji vjeruju da će biti od koristi i jednima i drugima. Bilo za ona preduzeća koja su već smještena ovdje na teritoriji Republike Srpske, a također i za naša preduzeća. Sutra će italijanski privrednici sastanak imati u privrednoj komori gdje će sumirati utiske. Prestali smo sve što je dosadašnjem periodu realizovano u pogledu izmjene zakonskih rješenja koje imaju uslov za poboljšaju prostor za investiranje. Upoznali smo ih sa nekim planovima u narednom periodu koje će biti veoma atraktivni sa stanovišta ulaganja u Republiku Srpsku. Ako se bar neko od ovoliko okupljenih Italijana odluči da ulaže u Srpsku, bit će dobro. Samo da ne ostane sve na tome da su došli i otišli. A neće se vratiti sigurno ako se uslovi za investiranje ne poboljšaju.